5:0. U desnoj traci vrijeme 17:4, dok je u lijevoj 15:9. Ajde, dobro, Evo još jedni hodnici sa brojem 6 u desnoj traci. Bilo je mali problem na prvoj cestnoj vožnji, ali to je otklonjeno. U lijevoj traci broj 8. Opel Tigra. Vrijeme reakcije 0:9. U desnoj traci, u lijevoj malo bolje 0:739. Onda ima vrijeme 15:779. U desnoj traci Opel Tigra 17:082. Da, sviđa, dojmo. Potočno.